Ljubljeni brate, draga sestro u Kristu, jeste li ikada osjetili onaj neobjašnjivi osjećaj da se nešto nadnaravno sprema dogoditi u vašem životu? Onaj trnci, ona unutarnja sigurnost da Bog pomiče nebesa kako bi duboko dotaknuo vaše srce. Danas nije slučajno da čitate ove riječi. Gospodin ima posebnu svrhu za vaš život baš u ovom trenutku. A što kad bih rekao da sljedeće riječi koje izgovorite s vjerom mogu doslovno promijeniti tijek vaše povijesti? Biste li povjerovali? Ostanite do kraja, jer ću otkriti kako jedna jednostavna izjava vjere može otvoriti nebeska vrata nad vašim životom. Ovo bi mogla biti najvažnija poruka koju ćete primiti danas. Biblija nas u izrekama 18:20 i 1 uči da su smrt i život u vlasti jezika. Razmislite o tome. Stvoritelj svemira, koji je oblikovao galaksije samo snagom svoje riječi, stavio je u vas sličnu snagu, sposobnost transformiranja stvarnosti kroz riječi koje izgovarate s vjerom. Danas ćemo zajedno otkriti kako aktivirati tu nadnaravnu snagu koja već prebiva u vama, kao ljubljenom djetetu Božjem. Jeste li spremni za putovanje duhovnog otkrića koje može potpuno transformirati način na koji živite svoju vjeru? A ako se suočavate s neizgledne svladivim izazovima, ne brinite. Prije kraja ove poruke otkrićete kako vaše riječi vjere mogu srušiti utvrde, otvoriti vrata koja nitko ne može zatvoriti i dovesti u postojanje ono za čime vaše srce toliko čezne. Bog čeka da djeluje kao odgovor na vašu izjavljenu vjeru. Pitanje je, jeste li spremni osloboditi snagu koja je već u vama? Duše sveti, živa prisutnosti Božja, u ovom trenutku priznajem da si ti ovdje. Otvori duhovne oči svakoj osobi koja čita ove riječi. Neka dah tvoje ljubavi dotakne svako srce, uklanjajući svaku sumnju i nevjeru. U ime Isusovo izjavljujem da se nova pomazanje izlijeva upravo sada. Amen. Drago dijete Božje, možete li osjetiti onaj nježni dodir u vašem srcu dok čitate ove riječi? Onu suzu koja želi izbiti ili onaj neobjašnjivi osjećaj mira? To nije slučajnost. To je Duh Sveti koji se počinje kretati kao odgovor na našu vjeru. Biblija nas uči da je Duh Božji poput vjetra. Ne možete ga vidjeti, ali zasigurno možete osjetiti njegove učinke. Ivan 3:8. I upravo u ovom trenutku on se kreće nad vodama vašeg života, spreman unijeti red u kaos, svjetlo u tamu i nadu gdje je bio samo očaj. Kad su se učenici okupili u gornjoj sobi, čekajući očevo obećanje, vjerojatno nisu zamišljali kako će se njihovi životi potpuno preobraziti. Biblija izvještava da je iznenada s neba došao šum, kao od silnog vjetra, i ispunio svu kuću gdje su sjedili. Djela apostolska 2:2. Možete li zamisliti? Skupina običnih muškaraca i žena sa strahovima i sumnjama, poput vas i mene, doživjela je preobražavajuću snagu Duha Svetoga na tako opipljiv način da su otišli s tog mjesta kao potpuno različite osobe. A što kad bih rekao da vam je danas dostupan isti Duh koji je one obične muškarce i žene pretvorio u divove vjere? Ista snaga koja je uskrisila Krista iz mrtvih prebiva u vama. Rimljanima 8:11. Možete li shvatiti veličinu ove istine? Duh Sveti nije samo daleka sila ili apstraktni teološki koncept. On je živa prisutnost Božja koja želi očitovati se u svakom aspektu vašeg života. Ali možda se pitate, kako mogu biti siguran da Duh Sveti zaista djeluje u mom životu? Dopustite mi da podijelim nekoliko nepogrešivih znakova njegove prisutnosti. Kad osjetite duboko uvjerenje o grijehu, praćeno ne osudom, već istinskom željom za promjenom, to je Duh Sveti. Kad riječi ohrabrenja teku s vaših usana nekome u potrebi, u točnom trenutku, to je Duh Sveti. Kad doživite neobjašnjiv mir usred oluje, to je Duh Sveti. A sada, pripremite se za nešto izvanredno. U sljedećim trenucima, dok nastavljamo ovo putovanje zajedno,
Duh Sveti želi očitovati se na još snažniji način u vašem životu. Jeste li spremni učiniti sljedeći korak vjere? Što bi se dogodilo kada biste zaista vjerovali da ništa nije nemoguće onome koji vjeruje? Vjera nije samo prolazni osjećaj ili neodređena nada da se nešto dobro može dogoditi. Prava vjera, ljubljeni brate, je sigurnost onoga što još ne vidimo. Hebrejima 11.1. To je vidjeti u duhovnom području ono što vaše prirodne oči još ne mogu gledati. To je proglasiti stvarnošću ono što je još u planu obećanja. A kad počnete djelovati na ovoj razini vjere, planine se doslovno počinju pomicati u vašem životu. Isus nije koristio figuru govora kad je rekao: ako imate vjere kao gorušično zrno, reći ćete ovoj gori: premjesti se odavde tamo, i ona će se premjestiti. Ništa vam neće biti nemoguće. Matej 17.20. On je otkrivao duhovni zakon jednako stvaran kao zakon gravitacije. Razmislite o divovima s kojima se danas suočavate. Onoj financijskoj situaciji koja izgleda nerješiva. Onom odnosu koji izgleda nepovratno slomljen. Onoj bolesti za koju liječnici kažu da je neizlječiva. A što kad bih rekao da te planine mogu početi pomicati se već danas, od trenutka kad oslobodite riječi vjere? Razmotrite priču o Jošuji, koji se suočava s jerihonskim zidinama. Ljudski gledano, ti zidovi bili su nepremostivi. Ali Bog je dao Jošuji strategiju koja je, u ljudskim očima, izgledala apsurdno. Marširati oko grada i u određeno vrijeme vikati. Zamislite što su vojnici morali misliti. Srušit ćemo zidove vikanjem. Ali kad su poslušali i oslobodili taj krik vjere, dogodilo se nešto nadnaravno. Zidovi su pali. Ne ljudskom snagom, već vjerom očitovanom kroz izgovorene riječi. Ili pomislite na Davida pred Golijatom. Još prije nego što je bacio kamen, izjavio je svoju pobjedu. Danas ću te Gospodin predati u moje ruke. 1. Samuelova 17.46. Vidio je u duhu ono što još nije bila stvarnost u prirodnom. Njegova izjava vjere prethodila je čudu. I upravo to vas Bog poziva da učinite danas. Koje ste riječi izgovarali o svom životu? O svojoj djeci? O svom služenju? O svojoj budućnosti? Jesu li to bile riječi sumnje, straha i poraza ili riječi vjere, nade i pobjede? Zapamtite, vaše riječi ne opisuju samo vašu stvarnost, one imaju moć stvoriti je. Apostol Pavao razumio je ovo načelo kad je napisao: vjerujem, zato govorim. 2. Korinčanima 4.13. Istinska vjera uvijek će naći izraz kroz pomazane riječi. Možda mislite: ali već sam pokušavao izjavljivati obećanja i ništa se nije dogodilo. Dopustite mi da pitam, jeste li samo ponavljali formule ili ste zaista vjerovali u ono što ste izjavljivali? Prava vjera nije samo ponavljanje stihova kao da su čarolije. To je duboko unutarnje uvjerenje koje se prelijeva u moćne izjave, čak i kad se sve oko vas čini da proturječi onome što izjavljujete. A evo, tajne koju rijetki razumiju. Istinska vjera ne posustaje pred kašnjenjem. Abraham je čekao 25 godina na očitovanje obećanja, ali ni u jednom trenutku nije prestao vjerovati i ispovijedati ono što je Bog obećao. A vi? Jeste li ustrajali u svojoj ispovjedi vjere, čak i kad se čini da rezultati kasne? Zapamtite, Božje vrijeme rijetko je naše vrijeme, ali njegova obećanja nikada ne propadaju onima koji ustraju u vjeri. Sada, pripremite svoje srce za sljedeći korak na ovom duhovnom putovanju. Upravo ćemo otkriti kako pretvoriti vaše obične riječi u izjave pune nadnaravne snage. Jeste li ikada zastali razmisliti o izvanrednoj kreativnoj snazi sadržanoj u vašim riječima? Na početku, kad su bili samo praznina i tama, Bog je rekao: neka bude svjetlo. I svjetlost je nastala. Stvoritelj svemira postavio je obrazac koji odjekuje kroz svu vječnost. Riječi izgovorene s autoritetom stvaraju stvarnosti.
a najimpresivnije, ljubljeno dijete Božje, je da je On podijelio tu istu kreativnu snagu s vama. Jer mi smo njegovo djelo, stvoreni u Kristu Isusu za dobra djela. Efežanima 2.10. Niste samo stvoreni od Boga, već ste stvoreni da stvarate kao On, kroz riječi pomazane duhom. Kad se Isus suočio s nerodnom smokvom, nije molio da se osuši. Govorio je izravno stablu: neka nitko više nikada ne jede plod s tebe. Marko 11.14. A sljedećeg dana učenici su se zadivili vidjevši da se stablo osušilo od korijena. Tada je Isus otkrio jedno od najmoćnijih načela kraljevstva. Tko god rekne ovoj gori: podigni se i baci se u more, a ne posumnja u svom srcu, nego vjeruje da će se dogoditi ono što kaže, sve što rekne, bit će mu učinjeno. Marko 11.23. Primijetite obrazac: reći, vjerovati i primiti. Očitovanje uvijek počinje izjavom vjere. Pomislite na rimskog satnika koji je došao Isusu moleći za ozdravljenje svog sluge. On je shvatio moć riječi autoriteta kad je rekao: reci samo jednu riječ i moj sluga će ozdraviti. Matej 8.8. Ovaj čovjek je shvatio nešto što mnogi od nas još trebaju naučiti. Jedna jedina riječ, kad se izgovori s duhovnom autoritetom, ima moć promijeniti fizičke okolnosti. Isus je bio toliko impresioniran ovim shvaćanjem da je izjavio da nije pronašao toliku vjeru u cijelom Izraelu. Ali kako možemo pretvoriti naše obične riječi u izjave pune duhovne snage? Prvi korak je uskladiti naše riječi s Božjom riječi. Kad izjavljujete obećanja Svetog pisma o svojoj situaciji, ne ponavljate samo stihove. Oslobađate kreativnu snagu sadržanu u samoj Božjoj riječi. Tako će biti riječ koja izlazi iz mojih usta. Neće se vratiti k meni prazna, nego će izvršiti ono što mi je ugodno i uspjeti u onome za što sam je poslao. Izaja 55.11. Drugi korak je govoriti s apsolutnom uvjerenošću. Riječi izgovorene sumnjom daju sumnjive rezultate. Ali riječi izgovorene s nepokolebljivom sigurnošću da je Bog vjeran ispuniti svoja obećanja oslobađaju nadnaravnu snagu. Jakov nas upozorava na opasnost da budemo dvojodušan čovjek, nestalan u svim svojim putevima. Jakov 1.8. Kad nešto izjavite, uklonite svaku unutarnju proturječnost. Ne molite za ozdravljenje i onda kažete: nadam se da će me Bog ozdraviti, ako je to njegova volja. To je dvoličnost. Izjavite hrabro: vjerom primam svoje ozdravljenje sada, jer Isusovim ranama ja sam već bio ozdravljen. Treći element je upornost. Kao što sjeme treba vremena da proklija i donese plod, vaše izjave vjere trebaju se redovito zalijevati dok se ne očituju u fizičkom svijetu. Ne odustajte nakon što izjavite jednom ili dva put. Budite poput uporne udovice koja nije odustala dok nije primila svoj odgovor. Luka 18.1-8. Izjavljujte Božja obećanja o svojoj situaciji svaki dan, bez obzira na to što vaše prirodne oči vide. Sada, dopustite mi da vam postavim prodorno pitanje. Što ste stvarali svojim riječima? Jeste li govorili život ili smrt, blagoslov ili prokletstvo, pobjedu ili poraz? Privlače li vaše riječi nebo u vašu situaciju ili daju mjesta neprijatelju? Biblija nas upozorava: nikakva pokvarena riječ neka ne izlazi iz vaših usta, nego samo ona koja je dobra za izgrađivanje. Efežanima 4.29. Svaka riječ koju izgovorite gradi vašu budućnost ciglu po ciglu. Zamislite da od danas počnete govoriti samo ono što želite vidjeti očitovano u svom životu. A što kad biste, umjesto da se žalite na oskudicu, počeli zahvaljivati na obilju koje još ne vidite? A što kad biste, umjesto da govorite o bolesti, počeli izjavljivati savršeno zdravlje kao da je već stvarnost? A što kad biste, umjesto da tugujete zbog problema u braku, počeli izjavljivati:
Moj brak je blagoslovljen i svakim danom postaje bolji. Jeste li spremni učiniti ovaj skok vjere? Jeste li voljni disciplinirati svoj jezik da govori samo ono što je usklađeno s Božjim obećanjima za vaš život? Ova odluka može biti prekretnica koju ste čekali. Ali znajte da neće biti lako. Bit će prepreka za prevladati. I upravo o tome ćemo sada govoriti. Ljubljeni sluga Božji, ako su riječi vjere tako moćne, zašto mnogi od nas još ne doživljavaju puninu te snage u svojim životima? Zašto izjavljujemo obećanja i ponekad čini se da naše riječi padaju u prazno? Istina je da postoje duhovne prepreke koje mogu spriječiti slobodan protok Božje snage u našem životu, blokirajući očitovanje onoga što izjavljujemo s vjerom. A danas ćemo identificirati i srušiti te utvrde koje su sprečavale vaše riječi da donesu očekivani plod. Prva i možda najrazornija prepreka je nevjera. Isus nije mogao učiniti mnogo čuda u Samoboru zbog njihove nevjere. Matej 13:58. Primijetite da to nije bilo ograničenje Isusove snage, već prepreka stvorena nevjerom ljudi. Slično tome, kad su vaše riječi i vjere zagađene unutarnjim sumnjama, njihova snaga se neutralizira. To je kao da pokušavate voziti automobil s povučenom ručnom kočnicom. Postoji snaga u motoru, ali nešto sprečava njegovo puno djelovanje. Kako možete prevladati nevjeru? Rimljanima 10:17 daje nam odgovor. Vjera dolazi od slušanja, a slušanje riječju Božjom. Što se više hranite riječju, to vaša vjera postaje jača. Kad se sumnja pojavi, a hoće, odmah se borite protiv nje specifičnim stihovima koji se bave vašom situacijom. Izjavite glasno. Pisano je. Baš kao što je Isus učinio kad je bio kušan u pustinji. Riječ Božja je mač duha koji presjeca okove nevjere. Druga moćna prepreka je nepriznati grijeh. Izaja 50:9-2 upozorava. Vaša nepravda stvara razdjelu između vas i vašeg Boga. I vaši grijesi skrivaju njegovo lice od vas, tako da vas ne čuje. Grijeh stvara duhovnu prepreku koja sprečava da se naše izjave vjere uzdignu na Božje prijestolje sa snagom. To je kao da pokušavate razgovarati telefonom s prekinutom linijom. Vaše riječi ne stižu na odredište. Jeste li održavali čisto srce pred Bogom? Jeste li redovito ispovijedali svoje grijehe i primili obećani oprost u 1. Ivanovoj 1:9? Možda je ovo trenutak za poštenu duhovnu procjenu. Zamolite Duha Svetoga da otkrije bilo koje područje vašeg života koje treba pročišćenje. Zapamtite. Oči Gospodnje su na pravednicima, a njegove uši pozorne na njihove molitve. 1. Petrova 3:12. Treća prepreka koja često neutralizira snagu naših riječi, vjere je neriješena ogorčenost. Isus je bio kategoričan kad je učio. Ako oprostite ljudima njihove prijestupe, i vama će vaš Otac nebeski oprostiti. Ali ako ne oprostite ljudima, ni vaš Otac neće oprostiti vaše prijestupe. Matej 6:14-15. Ogorčenost je poput duhovnog otrova koji zagađuje sve što izlazi iz naših usta. Možda izjavljujete obećanja ozdravljenja, blagostanja i obnove. Ali ako u vašem srcu ima gorčine, vaše riječi gube snagu. Postoji li netko kome trebate oprostiti danas? Neka stara rana koju i dalje nosite. Neka ogorčenost koju potajice hranite. Ovo može biti blokada koja je sprečavala da se vaše izjave vjere očituju. Donosite odluku upravo sada da oslobodite oprost, ne zato što osoba zaslužuje, već zato što vi zaslužujete biti slobodni od tog tereta. Četvrta prepreka koja se često zanemaruje je negativna ispovjed. Mnogi vjernici ne shvaćaju kako njihovi svakodnevni razgovori izravno proturječe njihovim molitvama i izjavama vjere. Ujutro izjavljuju: vjerom primam Božju opskrbu za sve svoje potrebe. A popodne govore prijateljima: ne znam kako ću platiti račune ovaj mjesec.
Ova vrsta duhovne kontradikcije stvara zbrku u duhovnom području i slabi snagu vaših izjava vjere. Biblija uči da su smrt i život u vlasti jezika. Izreke 18:21. Svaka riječ koju izgovorite stvara vašu buduću stvarnost. Stoga pažljivo pazite na ono što izlazi iz vaših usta, ne samo tijekom trenutaka molitve i izjavljivanja, već u svim vašim svakodnevnim razgovorima. Uskladite svoj svakodnevni govor s onim što polažete pravo vjerom. 5. prepreka, možda najsuptilnija od svih, je nedostatak djelovanja koje odgovara vašoj vjeri. Jakov je bio jasan. Vjera bez djela je mrtva. Jakov 2:26. Možete izjaviti da vjerujete u božansku opskrbu, ali ako marljivo ne radite ili mudro upravljate onim što već posjedujete, vaše riječi zvuče prazno u Božjim ušima. Možete izjaviti da ćete primiti ozdravljenje, ali ako nastavljate s navikama koje štete vašem zdravlju, vaša djela proturječe vašoj vjeri. Prava vjera uvijek proizvodi odgovarajuće djelovanje. Kad je 10 gubavaca zavapilo Isusu za ozdravljenje, on im je rekao da se pokažu svećenicima čak i prije nego što su ozdravili. Luka 17:14. Bio je to test vjere. Morali su djelovati kao da su već ozdravljeni. I dok su išli, ozdravljenje se očitovalo. Koje djelovanje vjere Bog traži od vas danas? Koji korak trebate poduzeti da biste pokazali da zaista vjerujete u ono što izjavljujete? Ljubljeni Božji, identificirajući i uklanjajući ove duhovne prepreke, pripremamo teren za nadnaravno očitovanje u vašem životu. Kao Ilija, koji je pripremio oltar prije nego što je vatra s neba pala, vi pripremate oltar svog srca da primi vatru Duha Svetoga. A sada, pripremite se otkriti kako dodir Duha može potpuno preobraziti svako područje vašeg postojanja. Postoji nešto duboko nadnaravno što se događa kada Duh Sveti dotakne ljudski život. To nije samo prolazno emocionalno iskustvo ili trenutni osjećaj duhovnog blagostanja. To je preobražavajući susret koji ostavlja trajne tragove, potpuno rekonfigurirajući tko smo i kako živimo. I upravo u ovom trenutku, dok čitate ove riječi, Duh Sveti se kreće, želeći očitovati svoju preobražavajuću snagu u svakom području vašeg života. Možete li zamisliti kako bi izgledao vaš život kad bi svaka riječ koju izgovorite s vjerom bila odmah praćena nadnaravnom snagom Duha Svetoga? Kad je Petar propovijedao na dan pedesetnice, njegove riječi, pomazane Duhom, bile su poput mačeva koji prodiru u srca slušatelja, navodeći ih da zavape. Što ćemo učiniti, braćo? Djela apostolska 2:37. U jednom jedinom danu 3000 ljudi preobraženo je snagom Duha koji djeluje kroz pomazane riječi. Isti Duh koji je pomazao Petrove riječi želi danas pomazati vaše riječi. Biblija nam kaže da je gdje je Duh Gospodnji, tamo sloboda. 2. Korinčanima 3:17. Razmislite o područjima svog života gdje još ne doživljavate potpunu slobodu. To može biti ropstvo ovisnostima, negativnim obrascima razmišljanja, prošlim traumama, toksičnim odnosima, kroničnim bolestima ili financijskim ograničenjima. Dodir Duha Svetoga donosi slobodu u sva ta područja. Ne djelomičnu ili privremenu slobodu, već koga Sin oslobodi, taj će zaista biti slobodan. Ivan 8:36. Kad Duh dotakne vaš um, destruktivne misli koje su vas mučile godinama zamjenjuju se mirom koji nadilazi svako razumijevanje. Filipljanima 4:7. Kad dotakne vaše tijelo, bolesne stanice se revitaliziraju, oštećeni organi se obnavljaju, a bolest ustupa mjesto božanskom zdravlju. Isti Duh koji je uskrisio Krista iz mrtvih oživit će i vaša smrtna tijela. Rimljanima 8:11. Razmislite o tome. Ista snaga koja je izvela najveće čudo u povijesti, Isusovo uskrsnuće, dostupna je da danas dotakne vaše fizičko tijelo.
Kad duh dotakne vaše financije, oskudica ustupa mjesto obilju, ne samo da bi vaše potrebe bile zadovoljene, već da biste postali kanal blagoslova za druge. Bog je moćan učiniti da u vama obiluje svaka milost, kako biste uvijek, u svemu, imali svaku dostatnost i obilovali u svakom dobrom dijelu. 2. Korinčanima 9:8. Primijetite riječi svaka, uvijek, svemu, svaka, obilovali. Bog ne obećava samo dovoljno, već preobilje. Možda najdublji dodir duha je u našim odnosima. Koliko je brakova na rubu razvoda čudesno obnovljeno kada je Duh Sveti dotaknuo otvrdnula srca supružnika. Koliko je odnosa između roditelja i djece, obilježenih godinama udaljenosti i boli, ozdravilo kad je Duh ljubavi izlio svoju milost. Plod Duha je ljubav, radost, mir, strpljivost, dobrota, blagost, vjernost, blagost, samokontrola. Galačanima 5:20 i 2-23. Zamislite da se svaki od ovih plodova u potpunosti očituje u vašim odnosima. Dopustite mi da podijelim svjedočanstvo Marije, žene koju je mučila teška depresija više od 15 godina. Pokušavala je terapiju, lijekove, sve što je moderna medicina nudila, ali tama je izgledala neprobojno. Jednog dana, u očaju, jednostavno je zavapila: Duše Sveti, ako si stvaran, dotakni moje srce sada. U tom trenutku osjetila je kao da val ljubavi preplavljuje cijelo njezino biće. Nekontrolirane suze su potekle, dok je prvi put, nakon mnogo godina, doživljavala dubok osjećaj mira i radosti. Danas je Marija potpuno slobodna od depresije i posvećuje svoj život donošenju iste oslobođenja drugima koji pate. Ovo je preobražavajuća snaga jednog dodira duha. Ili razmotrite slučaj Ivana, poduzetnika koji je bio na rubu bankrota. Dugovi su se gomilali, vjerovnici su kucali na njegova vrata, a perspektiva gubitka svega što je izgradio izgledala je neizbježna. U najtamnijem trenutku prijatelj ga je pozvao na bogoslužje. Nerado. Ivan je prihvatio. Tijekom slavljenja, dok je pastor izjavljivao riječi vjere o financijama prisutnih, Ivan je osjetio nešto neobjašnjivo, kao da mu je ogroman teret skinut s ramena. U sljedećim danima počele su se pojavljivati neočekivane prilike. Stari klijent ga je kontaktirao s velikim projektom. Vjerovnik je ponudio iznenađujuće povoljan plan reprogramiranja, a nekretnina koja je godinama bila na prodaju konačno je našla kupca. U manje od 6 mjeseci Ivan nije samo podmirio sve svoje dugove, već je proširio svoje poslovanje na druge države. Ovo je snaga dodira duha na vaše financije. A vi? Jeste li spremni doživjeti ovaj preobražavajući dodir? Jeste li voljni otvoriti svako područje svog života za nadnaravno djelovanje Duha Svetoga? Ključ za oslobađanje ove snage je jednostavno tražiti s vjerom i očekivanjem. Isus je učio: ako vi, budući zli, znate davati dobre darove svojoj djeci, koliko će više Otac Nebeski dati Duha Svetoga onima koji ga traže. Luka 11:13. Sada, dok napredujemo na ovom duhovnom putovanju, otkrićemo kako se možemo strateški pozicionirati da primimo dublje i moćnije izlijevanje Duha Svetoga u naše živote. Ljubljeno dijete kralja, postoji temeljna razlika između povremenog doživljavanja, dodira duha i stalnog života pod nebeskim izlijevanjem. Bog ne želi samo povremeno posjećivati vaš život. On čezne uspostaviti stalno prebivalište, preobražavajući svaki aspekt vašeg bića svojom neprekidnom prisutnošću. Kao što je prorok Joel najavio: i poslije će se dogoditi da ću izliti duha svojega na svako tijelo. Joel 2:28. Ne samo nekoliko kapi ili lagana kiša, već obilno izlijevanje koje potpuno zasićuje tlo vašeg života. Ali kako se možemo pripremiti za primanje ovog neviđenog izlijevanja? Kao što su se učenici pripremali u gornjoj sobi prije pedesetnice, postoje duhovna pozicioniranja koja moramo zauzeti
kako bismo postali primatelji punine duha. Prvo, i možda najvažnije, je pozicioniranje poniznosti. Bog se oholima protivi, a poniznima daje milost. Jakov 4.6. Duhovna oholost, onaj suptilni osjećaj da već znam dovoljno ili već sam dovoljno iskusio, jedna je od najvećih blokada nad naravnom kretanju Božjem. Jeste li održavali ponizno srce spremno za učenje? Jeste li priznali svoju potpunu ovisnost o Bogu, čak i u područjima gdje imate iskustva ili znanja? Poniznost nije misliti manje o sebi, već misliti o sebi manje. To je priznati da smo bez neprekidnog daha duha, poput doline suhih kostiju koju je Ezekijel promatrao, strukture bez života, nesposobne ispuniti našu božansku svrhu. Drugo ključno pozicioniranje je duhovna glad. Isus je izjavio: blaženi gladni i žedni pravednosti, jer će se nasititi. Matej 5.6. Duhovna glad je preduvjet za nebesko izljevanje. Bog rijetko nameće svoju puninu onima koji su zadovoljni svojim trenutnim stanjem. On traži gladna srca, žedne duše koje vape poput Davida. Kao košuta što žudi za potocima, tako duša moja žudi za tobom, Bože. Psalam 42.1. Koliko ste gladni za više od Boga? Ova se glad očituje u vremenu koje posvećujete molitvi, u vašoj želji za riječju, u prioritetu koji dajete zajedništvu s Duhom Svetim. Ako ste zadovoljni svojim trenutnim duhovnim životom, možda je vrijeme da zamolite Boga da u vama obnovi sveto nezadovoljstvo. Glad koja se ne zadovoljava mrvicama kada je dostupan banket. Treće bitno pozicioniranje je čistoća srca. Isus je učio: blaženi čista srca, jer će Boga vidjeti. Matej 5.8. Duh Sveti u svojoj savršenoj svetosti želi prebivati u očišćenim hramovima. To ne znači da moramo postići savršenstvo prije nego što on dođe. To bi bilo nemoguće. Znači, međutim, da moramo održavati kontinuiranu obvezu prema posvećenju, dopuštajući Duhu Svetome da ukazuje na područja koja trebaju pročišćenje i odgovarajući spremnom poslušnošću. Postoje li područja u vašem životu koja ste namjerno držali izvan dosega Duha Svetoga? Navike za koje znate da žaloste Duha, ali kojih se držite? Odnosi koji ugrožavaju vašu duhovnu čistoću? Zabava koja zagađuje vaš um. Nebesko izlijevanje često je blokirano, ne zato što Bog ne želi dati, već zato što nismo voljni ukloniti prepreke koje sprečavaju njegovo puno očitovanje. Četvrto ključno pozicioniranje je jedinstvo s Kristovim tijelom. Primijetite da su na dan Pedesetnice svi bili zajedno na istom mjestu. Djela apostolska 2.1. Postojala je jedinstvenost svrhe, duhovno slaganje koje je stvorilo savršeno okruženje za izlijevanje duha. Isus je molio da svi budu jedno, kao što si ti, Oče, u meni i ja u tebi. Da i oni budu jedno u nama, da svijet vjeruje da si me ti poslao. Ivan 17.21. Jedinstvo Kristovog tijela nije opcionalno. Bitno je za puno očitovanje snage duha. Kakva je vaša povezanost s Kristovim tijelom? Jeste li njegovali značajne odnose unutar crkve? Jeste li se podvrgli duhovnoj vlasti koju je uspostavio Bog? Jeste li doprinosili svojim darovima za izgradnju braće i sestara? Duhovna izolacija je strategija neprijatelja da vas spriječi da doživite puninu nebeskog izlijevanja. Nitko nije stvoren da hoda sam na ovom putovanju. Peto nezamjenjivo pozicioniranje je aktivno očekivanje. Jakov nas upozorava da onaj tko sumnja neka ne misli da će primiti nešto od Gospodina. Jakov 1.7. Očekivanje je predvorje čuda. Kad molite, izjavljujete obećanja, tražite Božje lice, zaista očekujete da će se nešto nadnaravno dogoditi. Ili su vaše molitve postale samo religiozne formalnosti, prazne riječi izgovorene bez istinskog očekivanja? Učenici nisu samo čekali u gornjoj sobi, čekali su s gorljivim iščekivanjem, znajući da će Očevo obećanje doći.
Možda nisu znali točno kako će to biti, ali bili su sigurni da će biti moćno i preobražavajuće. Isto očekivanje treba karakterizirati našu potragu za izlijevanjem duha. Svaki put kad molite, svaki put kad štujete, svaki put kad otvorite Sveto pismo, činite to s živim očekivanjem da će se nebo otvoriti nad vašim životom. 6. strateško pozicioniranje je trenutačna poslušnost. Isus je učio da tko ima moje zapovjedi i drži ih, taj me ljubi, a onaj tko mene ljubi, njega će ljubiti moj Otac i ja ću ga ljubiti i očitovat ću mu se. Ivan 14:21. Primijetite izravnu vezu između poslušnosti i očitovanja. Mnogi vjernici mole za više duha, ali zanemaruju upute koje im je on već dao. Žele više moći bez više odgovornosti, više pomazanja bez više poslušnosti. Duh Sveti često šapuće specifične upute našem duhu, ljude koje treba kontaktirati, radnje koje treba poduzeti, riječi koje treba podijeliti, grijehe koje treba napustiti. Naš odgovor na te upute uvelike određuje našu sposobnost da primimo dublje izlijevanje. Djelomična ili zakašnjela poslušnost ometa protok duha. Kad Bog kaže idi, idite odmah. Kad kaže govori, govorite hrabro. Kad kaže daj, dajte velikodušno. Ova spremnost na poslušnost otvara kanale za neviđeno izlijevanje. 7. i posljednje pozicioniranje je hrabra proklamacija. Pavao je izjavio: ne stidim se evanđelja, jer je ono snaga Božja za spasenje svakome koji vjeruje. Rimljanima 1:16. Kad je duh bio izliven na pedesetnicu, učenici nisu ostali u gornjoj sobi diveći se iskustvu. Izašli su na ulice proglašavajući Božja čudesa na novim jezicima. Nebesko izlijevanje uvijek nas potiče van, da proklamiramo, da svjedočimo, da izjavljujemo ono što je Bog učinio. Sada, dragi brate u Kristu, dok primjenjujete ovih 7 duhovnih pozicioniranja u svom životu, pripremite se za nadnaravno očitovanje kakvo nikada prije niste doživjeli. Nebo je bliže nego što mislite. Duh Sveti se kreće i oni koji se strateški pozicioniraju bit će prvi koji će doživjeti val snage koji će uskoro preplaviti zemlju. Ali zapamtite, izlijevanje nije samo sebi svrha. To je samo početak života potpuno preobraženog snagom Duha Svetoga. A o ovoj konačnoj preobrazbi ćemo sada govoriti dok završavamo naše zajedničko putovanje. Ljubljeni Božji, na početku ove poruke postavio sam vam pitanje. Što bi se dogodilo kad bi riječi koje izgovarate s vjerom bile odmah praćene nad naravnom snagom Duha Svetoga? Sada je došlo vrijeme da odgovorite na ovo pitanje. Ne samo u teoriji, već u vlastitom iskustvu. Ovo je trenutak kad se teorija pretvara u stvarnost, kad se obećanje očituje, kad se proročka riječ ispunjava u vašem životu. Sjećate li se žene s krvarenjem? 12 dugih godina patila je ne samo od svog fizičkog stanja, već i od društvene izolacije i financijske propasti koje su ga pratile. Liječnici joj nisu mogli pomoći. Liječenja su propala, ali onda je čula za Isusa i nešto izvanredno se dogodilo u njezinom srcu. Posijano je sjeme vjere. I to sjeme je raslo dok nije sama sebi izjavila: ako samo dotaknem njegovu haljinu, bit ću zdrava. Matej 9:21. Primijetite snagu ove izjave. Nije to bila očajna molitva. Gospodine, ako je tvoja volja, možda bih mogla biti ozdravljena. To je bila izjava apsolutne sigurnosti. Bit ću zdrava. A kad je konačno uspjela dotaknuti rub Isusove haljine, božanska snaga je odmah potekla u njezino tijelo i bila je potpuno obnovljena. Isus je potvrdio izvor njezinog čuda kad je rekao: tvoja te vjera spasila. Matej 9:22. Ista snaga vam je danas dostupna. Nije potrebno boriti se da biste došli do Isusa usred mnoštva. On je bliže nego zrak koji dišete. Duh Sveti, koji je očitovana prisutnost Kristova, prebiva u vama.
A kad izgovarate riječi vjere, usklađene s Božjom voljom, pomazane duhom, ista snaga koja je ozdravila tu ženu, koja je uskrisila Lazara, koja je smirila Oluju, oslobađa se u vašoj situaciji. Sjećate li se pitanja koje sam postavio na početku ove poruke? Ako vaše riječi izgovorene s vjerom mogu doslovno promijeniti tijek vaše povijesti? Odgovor je gromoglasno da. Ne zato što same vaše riječi imaju čarobnu snagu, već zato što kad se izgovore s istinskom vjerom, povezuju se s neograničenom snagom Duha Svetoga, stvarajući kanal za očitovanje nadnaravnog u prirodnom. Sada želim vas pozvati da učinite odlučujući korak vjere. Ne samo da se intelektualno složite s onim što je podijeljeno, već da osobno doživite preobražavajuću snagu riječi izgovorenih s vjerom. Ovo može biti najvažniji trenutak u vašem duhovnom životu. Trenutak u kojem prestajete biti samo promatrač i postajete aktivni sudionik u nadnaravnom Božjem djelovanju. Postoji li neka planina u vašem životu koju treba pomaknuti? Neka bolest koja je ustrajala unatoč liječenjima? Neki odnos koji izgleda nepovratno slomljen? Neka financijska prepreka koja je sprečavala napredak vaše svrhe? Neka duhovna bitka koja vam je iscrpljivala snage? Ovo je trenutak da govorite izravno toj planini. Ne svojim riječima, već s autoritetom Božje riječi, pomazane Duhom Svetim. Duše Sveti, u ovom svečanom trenutku dolazim u tvoju prisutnost s skrušenim i poniznim srcem. Priznajem svoju potpunu ovisnost o tebi. Ništa ne mogu učiniti svojom snagom ili mudrošću. Ali vjerujem tvojoj riječi, koja kaže da gdje su dvoje ili troje okupljeni u tvoje ime, tamo si ti usred njih. Čak i kroz ove riječi povezani smo u duhu, ja i svaka osoba koja čita ovu poruku. I u ime Isusovo izjavljujem da se novo izljevanje tvoje snage oslobađa upravo sada. Dotakni svako srce, svaki um, svako tijelo, svaku situaciju. Neka tvoja očitovana prisutnost donese ozdravljenje bolesnima, slobodu zarobljenima, smjer zbunjenima, opskrbu potrebitima, obnovu slomljenima. Neka riječi izgovorene s vjerom od ovog trenutka budu pune nadnaravne snage za preobražavanje stvarnosti. U moćnom imenu Isusovom, amen. Ljubljeni brate, ljubljena sestro u Kristu, upravo se dogodilo nešto nadnaravno. Nebo je dotaknulo zemlju. Duh Sveti je bio izliven. Novi nivo duhovne vlasti oslobođen je u vašem životu. Riječi koje ćete od sada izgovarati nosit će posebno pomazanje, preobražavajuću snagu koja nadilazi prirodno i prodire u nadnaravno. Ali zapamtite, s velikom snagom dolazi velika odgovornost. Ovo pomazanje nije dano da biste impresionirali druge ili promovirali sebe. Dan je da biste mogli služiti učinkovitije, voljeti dublje, utjecati moćnije. Isus je rekao: besplatno ste primili, besplatno dajte. Matej 10:8. Dok počinjete doživljavati plodove ovog novog pomazanja, obvezite se biti kanal, a ne spremnik. Vaš život nikada više neće biti isti. Ne zato što ste čuli nadahnjujuću poruku, već zato što ste imali preobražavajući susret s Duhom Svetim. Od danas, vaše riječi nosit će duhovnu težinu kakvu prije nisu imale. Vaše molitve doseći će mjesta koja su prije izgledala nedostupna. Vaš utjecaj proširit će se izvan onoga što ste mogli zamisliti. A ako se u nekom trenutku osjetite da ovo pomazanje slabi, sjetite se ključeva koje smo podijelili. Poniznost, duhovna glad, čistoća srca, jedinstvo s Kristovim tijelom, aktivno očekivanje, trenutačna poslušnost i hrabra proklamacija. Vratite se tim načelima, ponovno se duhovno pozicionirajte i protok duha bit će obnovljen, pa čak i pojačan. Sada, idite i govorite riječi vjere o svojoj obitelji, svom služenju, svom zdravlju, svojim financijama, svojoj budućnosti. Izjavljujte ono što Bog kaže o vama, a ne ono što okolnosti sugeriraju. Prorokujte život nad situacijama smrti,
Izjavljujte pobjedu usred bitke. Proklamirajte obilje u vremenima oskudice. I promatrajte kako Duh Sveti potvrđuje vaše riječi znakovima i čudesima koja slijede. Govorite te riječi s vjerom i Duh Sveti će dotaknuti ne samo vaše srce, već kroz vas dotaknut će srca mnogih drugih. Ovo je vaš trenutak. Ovo je vaš poziv. Ovo je vaše pomazanje. Primite ga vjerom i živite u punini snage koja je sada oslobođena u vašem životu.